Djeca predškolskog uzrasta su vrlo živahna, a vrlo često i kreativna. Oni intenzivno koriste prostor, od podnih površina, zidova, kreveta, radnih ploha te ormara. Zato trebate biti spremni da će njihova soba biti potpuno iskorištena, kao prostor za rad, ali i igru. To znači da sve površine moraju biti vrlo praktične za korištenje, za održavanje. Moraju biti bez nekakvih oštrih rubova kako ne bi došlo do ozljeda u njihovoj vrlo živahnoj igri. I ono što je bitno je osigurati vrlo veliku podnu površinu jer se puno igre događa na samom podu. Ne treba zanemariti spremišni prostor. Osim klasičnih ormara, spremišta se mogu sakriti na raznim mjestima. Ispod kreveta. Ali isto tako i u njegovu uzglavlju. Dobro je da uz krevet postoji nekakvo nadgrađe na koje će oni moći nadovezivati nekakve svoje konstrukcije, prekrivače koje će formirati u šatore, nekakav kutak koja će biti njihova tajna skrovišta u sobi. Radni stol će također dosta koristiti za stjecanje predškolskih navika i znanja, ali isto tako i za nekakvo svoje kreativno izražavanje. Soba treba biti prostrana i prozračna uz puno svjetla. Poželjno je da ono prvenstveno bude prirodno. Naravno, to neće biti dovoljno, pa uz centralnu rasvjetu osigurajte onu na radnoj plohi, ali i ambijentalnu. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.